Pa evo, ako mi glas bude malo zadrhtao, to je zato što smo sada gotovo sat vremena razgovarali sa ocem nestalog mladića. Izrazili smo mu našu podršku i u ovim teškim trenucima i našu daljnju spremnost da mu na bilo koji način budemo na usluzi i pomoći u ovim trenucima neizvjesnosti koje, moram vam reći, on podnosi sa nevjerojatnom hrabrošću i snagom. Najteže mu je očigledno prevladati ovaj period neizvjesnosti sa ljudske strane, naravno, i period neizvjesnosti u okruženju u kome ima toliko medijskih i raznih drugih špekulacija i nagađanja, da vjerojatno jedino on i istražitelji znaju točno u kojoj fazi je istraga i potraga. Prenio nam je još jedan put svoju zahvalnost srpskoj policiji, istražiteljima, na vrlo profesionalnom i predanom radu. Oni su s njim u, rekao bi, dnevnom kontaktu. Svaku novu činjenicu i saznanja oni provjeravaju zajedno s njim, snimke i tako dalje, da vas ne opterećujem sa detaljima. Moj ljudski dojem je da mu je kao čovjeku užasno teško. Neizvjesnost je i nepredvidivost je još uvijek tu. Nada još postoji, što kaže. Dvije su kćerke također bile vezane uz nestalog mladića. Tako da je sve skupa, makar i s jedne s druge strane je, kaže da je naišao na toliku podršku i ljudskost i toplinu od mnogih ljudi ovdje, i kao bivši sportaš koji poznaje mnogo ovih sportaša ovdje i njihovih prijatelja, zamjenik gradonačelnika ga je zvao ako bilo kako treba pomoć od grada Beograda i tako dalje. Tako da je na neki način u cijeloj toj tragediji, što kaže, otkrio jedno dobro lice ovog grada i ovih ljudi ovdje. Kažem, kao veleposlanstvo i kao naš konzularni ured, mi smo mu obećali nastavak naše pune potpore, bude li potrebe da kontaktiramo sa institucijama ovdje, bude li potrebe da se pruže konzularne usluge, ali kažem, nema druge nego čekati i nadati se najbolje. Jeste li bilo kakvu kontaktu sa MUP-om Srbije ili možda sa Hrvatskom, sa bilo kojim oko ovoga slučaja? Ja sam se, nažalost, tek jučer vratio iz Zagreba jer sam tamo imao nekakve obaveze, ali su moji suradnici, ministar savjetnik, gospodin Glas, oni su bili u redovnom dnevnom kontaktu sa srpskom policijom i istražiteljima, tako da ćemo to nastaviti i dalje. Hrvatska policija ima dosta dobro obučene ronilačke timove, pogotovo specijalna policija. Da li eventualno možda nekakvi kontakti da se možda nekakvoj zajedničkoj suradnji pojačaju te ekipe koje pretražuju? Koliko je meni, nama sad rekao gospodin Periš, dvije policije su u kontaktu, naša i srpska. I stekao sam dojam da ukoliko bi bilo potrebe za pomoću hrvatske policije u smislu opreme ronilačke, sonorne opreme ili tako nečega, onda će se srpska policija nama službeno obratiti.